čitanje knjige proroka Izaije. Ustani, zasini Jeruzaleme, jer dolazi svjetlost tvoja, i slava Gospodnja sviće na tobom. Jer gle zemlju tmina pokriva i mrtvina a tebe Gospodin obasjava i slava se njegova javlja na tobo. K tvojoj svjetlosti koračaju narodi i kraljevi sjaju zore tvoje. Očima okruži i promatraj, svi se oni sabiru k tebi dolaze. Izdaleka ti dolaze sinovi, kćeri ti donose u naručju. Gledat ćeš tad i sjati, igrat će ti srce i širiti se. Jek tebi će poteći bogatstvo mora, blago naroda k tebi pritječe.